Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Predsjednik Republike poručuje uskoro ću biti premijer, Ustavni sud ne može mi ništa. Državno izborno povjerenstvo pozvalo ga je danas da se suzdrži od sudjelovanja u kampanji. Što slijedi? Jesu li dogovorene koalicije? Što je Treća Republika? Zašto je IDS napustio SDP-ovu koaliciju i zašto Radnička fronta nije poželjna toj koaliciji? Na sve ove odgovore, pitanja tražimo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Nikola Mažar iz HDZ-a, dobro večer. Dobro večer. Mišel Jakšić iz SDP-a, dobro večer. Dobro večer. Katarina Peović iz Radničke fronte, dobro večer. Dobro večer. I iz Pule je stigao Dalibor Paus iz IDS-a, dobro večer i vama. Dobro večer. Rekao sam na samom početku da je predsjednik danas poručio uskoro ću biti premijer, Ustavni sud ne može mi ništa, Državno izborno povjerenstvo pozvalo ga da se suzdrži od sudjelovanja u kampanji. Evo što je danas poručio iz Rijeke i što je večeras odgovorio premijer Plenković. Ja na ta upozorenja gledam sa prijezirom, sa dubokim prijezirom. Nikakve, na mene nikakve. Meni ne mogu ništa. Ne, krše ustavi predstavljaju smrtnu opasnost hrvatskoj demokraciji. I nećemo više koristiti grube riječi i osobne atribute, mada za njih ima i tekako mjesta, ali naprosto, dakle, to neću poštivati i učinit ću ono što mi moja savjest nalaže, a to je briga o funkcioniranju sustava. Što se tiče onih koji su zaduženi za praćenje cijeloga izbornoga ili predizbornoga procesa, to su Državno izborno povjerenstvo i Ustavni sud, i očekujem da se oni očituju. Upozorenje koje je Ustavni sud dao u ponedjeljak, vidio sam da je danas dalo jedno priopćenje Državno izborno povjerenstvo, na njima je da se očituju prema svim akterima, a što se tiče toga ko će biti budući predsjednik vlade, to sigurno neće biti on, nego sa sigurnošću mogu reći da ćemo biti mi kao glavna stranka i s našim koalicijskim partnerima oni koji će predložiti budućeg mandatara, a to bi prema ozračju koje vidim po Hrvatskoj trebao biti ja. Gospodine Jakšiću, drugo upozorenje za predsjednika Republike u dva dana, prvo od Ustavnog suda, danas od Državnog izbornog povjerenstva. Priželjkujete li možda da se ponište izbori u SDP-u? Naravno da ne. Jer smo za izbore apsolutno spremni i uvjeren sam da ćemo biti pobjednička lista na parlamentarnim izborima 17. travnja 2024. godine. Ali ovo sve zajedno što se dogodilo od strane Ustavnog suda, moram reći da je apsolutno strašno. Dakle, uopće ne želim sad ulaziti u raspravu da li Zoran Milanović smije ili ne smije biti kandidat. Donijeli su odluku kako su donijeli, pozvali su se na što su se pozvali i neka to bude i njihovo pravo. Prestrašno je da prejudiciranje te odluke smo imali prilike čuti, slušati u nedjelju kad su izvukli iz podruma Vladimira Šeksa da kao najveći hrvatski ustavni ekspert i otac hrvatskog pravosuđa sa svim ovim ljepotama i radostima koje gledamo kaže kakva bi trebala biti odluka Ustavnog suda. Bilo je jasno šta će se nakon toga nažalost događati, jer to tako obično sa Šeksom, HDZ-om i pravosuđem ide. Ono drugo, upozorenja SDP-u, mislim da je isto strašno i uopće ne mogu vjerovati da se to događa. Ali to je katastrofalna poruka. Da. Ali kad već pričamo o Ustavnom sudu, ono što je ostalo nekako sad ispod stola, o čemu se više ne priča, i nadam se da će Ustavni sud isto tako vrlo brzo reagirati prema tome, jer su oni imali određene primjedbe na to kako nam izgledaju izborne jedinice i kako će teći izborni proces. Volio bi da Ustavni sud takvim tempom da odgovor na pitanje što sa našim popisom stanovništva, što sa registrom birača i da li je normalno da imamo 500.000 birača više nego što imamo punoljetnih građana, gdje su ti ljudi, od kuda će sve dolaziti glasati. Očito je da će utjecati na izbore, a imamo pouzdane informacije i danas neki mediji, točnije jučer, pišu o tome da na upozorenje ustavno-pravnih stručnjaka na koje se voli pozivati kad mu to odgovara, je Andrej Plenković odgovorio da njega to ne zanima i time se neće baviti. To bi bilo dobro da Ustavni sud prokomentira. Kao što bi bilo dobro s obzirom da se SDP-u dijele lekcije zbog verbalnog delikta sad očito po novome, ali to je ono, u strahu su velike oči, da isto tako dobijemo odgovor, ja to stvarno rijetko povlačim kao temu, ali činjenica je da svi koji ćemo biti kandidati na listama za Sabor ćemo morati donijeti potvrde o nekažnjavanju. E sad, da li HDZ će dobiti tu potvrdu o nekažnjavanju za sebe kao stranku nakon pravomoćne presude za korupciju?
Još jedno pitanje. Večeras je predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović odlučio objaviti sve dokumente sa sjednice o Milanoviću. Kako to tumačite? On kaže zbog velikog interesa javnosti. Pa da je Ustavnom sudu toliko do transparentnosti i otvorenosti, a to je isto bila inicijativa SDP-a i oporbe u nekoliko navrata, onda bi se složili s time da njihove sjednice same po sebi postanu javne. Jer oni raspravljaju o prevažnim temama, o prevažnim odlukama. Bila je tema pobačaj, rad nedjeljom, korona mjere, sad smo spomenuli popis birača, popis stanovništva. Bilo bi jako zgodno da vidimo kako o tome raspravljaju i kako na kraju donose odluke. A ne da nam je tumač odluka Ustavnog suda po enti putu hrvatskoj demokraciji Vladimir Šeks. Ali on valjda spaja sve ono što se trenutno okuplja oko HDZ-a. Gospodine Mažar, koliko sve ovo šteti? Apsolutno da šteti. Dakle, vi ako pogledate okvir, situacija je da trenutno vodstvo SDP-a, odnosno njihova garnitura, je u 10 godina 3 puta izgubila izbore. Kada smo sada raspustili Hrvatski sabor, oni su bili svjesni da će izgubiti i 4. put i onda su u sprezi sa predsjednikom Republike, dakle, odlučili da će ići mimo svih pravila i da jedino ako se igra bez pravila, eventualno im postoji šansa da dobiju tu utakmicu. Onda su odlučili idemo prvo istući maknuti suca, nakon toga stvoriti zbrku, poništiti institucije, napraviti kaos i na temelju što većega kaosa, mimo pravila, pokušati dakle doći na vlast. Ono što sada vidimo, dakle, u SDP-u vlada nered, kaos, cirkus, u koaliciji vlada nered, kaos, cirkus. Vezano za njihovog mandatara, odnosno kandidata, isto nered, kaos, cirkus. Hrvatska demokratska zajednica sigurno neće sudjelovati niti u tome ludilu, bezakonju, neredu, cirkusu. Mi prije svega poštujemo pravila, poštujemo institucije, ustav, ustavne stručnjake. To su temelji demokracije i to je strana na kojoj će Hrvatska demokratska zajednica u ovim izborima biti. Vi ste vidjeli da niz, ne samo ustavnih stručnjaka, niz kvalitetnih ljudi koji ovdje vide da nije samo stvar obrane ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske, nego obrana civiliziranog društva našega kao Hrvata, su jednostavno odmah se odmakli od ove, ja bih rekao, katastrofalne odluke, prije svega očajnog Grbina kojeg više nigdje praktički nema i očajnog SDP-a, koji je sada njihova koalicija spala na 2 slova. Dakle, bračni par Puljak i ovaj što obija automobile. Vidjeli ste večeras između ostaloga i gospodina Budišu, koji je bio jedan od vođa studenata u Hrvatskom proljeću i jedan, ja bih rekao, od najistaknutijih političara u stvaranju Hrvatske, koji je vratio i orden predsjedniku Milanoviću, kojega je dobio prije 3 godine, ali smatra da, dakle, Milanović nije dostajan da njemu da nakon svega ovoga. I to jednostavno pokazuje da će SDP, odnosno Ljevica, dio koji ostane s njima, doživiti harakiri. Prije nego idemo na ostale goste, gospodine Mikšiću, kratko pitanje. Je li sad SDP pao u drugi plan nakon što imate mandatara? Pa ne, kad pričamo već o mandatarima i pozivanju HDZ-a na rušenje institucija i ruganju ili ne ruganju hrvatskim građanima, ja im isto tako čestitam kad pričamo o tome što su 2015. na 16. postavili za premijera Tima Oreškovića koji je bio kandidat na svim listama HDZ-a. Čak smo imali jednu jedinicu gdje je na svih 14 mjesta bio Tim Orešković. Izvukli su ga iz ormara da bi spasili Tomu Karamarku, kojeg su poslije izbacili, jer je Andrej Plenković rekao da stranka ne može biti taoc jednog čovjeka i da pod Karamarkom idu prema sumnjama za korupciju gore nego u doba Sanadera. Sada predsjednik Peđu Grbina? A sad bi Karamarko očito trebao biti taj sa svim avetima koje vuče sa sobom s kojima bi trebao spašavati Plenkovića. I poziva na veliko okupljanje desnice, a glavni koalicijski partneri su im navodno liberali. Kad pričamo pak o koalicijama, isto tako bi samo naveo, s obzirom da se HDZ uvijek bavi SDP-ovim koalicijskim partnerima, da je Budiša koalicijski partner HDZ-a, HSLS, da je isto tako tamo HNS, da je isto tamo tako Zekanović, da je tamo Pupovac, da je tamo Ketazi, da u nekim prethodnim mandatima su ispašavali Bandić, Lacković, Milanka Opačić, Tomislav Saucha, toliko o koalicijskim partnerima HDZ-a.
A ustavno pravni stručnjaci su imali puno toga za reći i o Lex AP-u, i o procesu oko Vrhovnog suda, i o procesu izbora državnog odvjetnika, i o registru birača i popisu stanovništva, i o izbornim jedinicama, ali se Andrej Plenković pravio da ga to ne zanima. Gospođo Peović, dan nakon raspuštanja Sabora ušli ste u ovu SDP-ovu koaliciju. Što se onda dogodilo u subotu? Da li je na to možda utjecao ulazak predsjednika u SDP-ov stožer? Mi smo bili u razgovorima o ulasku u koaliciju, nismo nikad ušli još u koaliciju, naša skupština nije to izglasala, ali je bilo ozbiljnih razgovora koji su trajali zapravo jako dugo i naše izbacivanje iz koalicije koje je potaknuto ucjenom 5 liberalnih stranaka, znači Reformista, Fokusa, IDS-a, PGS-a i Centra, je bilo simptomatično jer je gotovo kolidiralo znači sa ulaskom Milanovića i to je moment u kojem je sasvim bilo jasno da upravo zato što ta lijeva opcija, tadašnja lijeva, jer to se sad više ne može nazvati lijevom opcijom jer je izbačena jedina lijeva komponenta, autentična, je bilo u mogućnosti smijeniti HDZ. I mi smo od početka govorili sa HDZ-om treba smijeniti HDZ-ovske politike. I to je trbuhozborcima kapitala bilo neprihvatljivo. I tu moramo razumjeti da je prvi korak sigurno smjena HDZ-a, ali drugi korak je puno teži, a to je smjena HDZ-ovskih politika. I Radnička fronta je bila taj zalog da će se to uistinu desiti. I mislim da se pita članstvo i glasače SDP-a da li želite Radničku frontu ili želite Reformiste, Čačićeve i ostatak liberalne ekipe, mislim da bi odgovor bio ipak želimo Radničku frontu. Ali trbuhozborski kapitala i oni koji su tu da sačuvaju poredak, status quo, i donesu promjenu koja neće biti promjena, su odlučili izbaciti Radničku frontu, što uopće nije neobično. Mi moramo biti svjesni da koliko god Radnička fronta pozivala da je bitno smijeniti HDZ, moramo upozoriti što znači Zoran Milanović. To je bio antiradnički premijer. Premijer koji je donio zakon o radu, koji je nas i doveo na prvo mjesto po prekornim ugovorima o radu, znači nesigurnim ugovorima o radu u Europi. Preko 50% mladih je bilo zaposleno na takvim ugovorima, što je i potaknulo iseljavanje. Znači li to da vam odgovara premijer, da ste izbačeni iz koalicije? Ja bih samo željela, lako za Radničku frontu, što smo mi izbačeni iz koalicije. Glasači, oni koji gledaju ovo, moraju biti svjesni što dolazi. A dolazi ono što je sam Peđa Grbin napomenuo. Reflektirajući na taj mandat Zorana Milanovića, bilo je problema, rekao je, ali tada smo bili u krizi, bile su mjere štednje, imali smo pritisak od briselske administracije. Ali pritisak od briselske administracije i mjere štednje dolaze opet. Mi dolazimo u krizu i kako će oni koji vladaju odgovoriti na tu krizu, da li će podilaziti kapitalu i opet slati interventnu policiju na radnike, što je radio Milanović u Jadrankamenu na Braču, ili ćemo stati uz radnike i zadržati radnička prava, a HDZ je napravio najbolju moguću pripremu s izmjenama, dopunama zakona o radu, da se napravi upravo to. Vi ćete u krizi dobiti, dragi ljudi koji ovo gledate, 30% manju plaću. Bez da vam poslodavac išta mora opravdavati, to je nasljeđe HDZ-a, izmjena i dopuna zakona o radu koje su donijeli u ovom mandatu. Dolazi dakle vrijeme u kojem ćemo morati braniti radnička prava i lako za Radničku frontu, ali Radnička fronta je onaj zalog i jezičac na vagi koji kazuje da neće se raditi u interesu kapitala, nego će se raditi u interesu radništva i društvene većine. I zato je bitno da ostanemo u Saboru. Mi tamo nismo zbog svojih fotelja, niti smo u toj koaliciji kalkulirali. Htjeli smo biti oni koji će smijeniti HDZ, ali smijeniti s HDZ-om i HDZ-ovske politike. Gospodine Paus, IDS izlazi u 8. izbornoj jedinici, a što je bilo sa SDP-om? Također ste se pojavili na toj prvoj konferenciji za novinare. Onda se nagađalo da zapravo nisu za to da se ulazi u koaliciju s SDP-om vaši neki članovi u Istri. Ma, prije svega mi smo jasno komunicirali davno prije tog sastanka da će IDS u 8. izbornoj jedinici izaći sa svojim koalicijskim partnerima, a to je PGS, Fokus i Reformisti. I da što se nas tiče u 8. izbornoj jedinici je najoportunije izaći
zbog rezultata u tri bloka. Dakle, sa takvom smo zahtjevom i došli na te razgovore. Cilj dolaska na te razgovore, pa mislim da je kolega Jakšić nabrojao da sve razloge zbog čega smatramo da je potrebna promjena u Republici Hrvatskoj i da je potrebna vlast koja će Hrvatsku odvesti ipak u neke bolje vode nego gdje smo sada. S druge strane, ti razgovori su pokrenuti i nakon toga se barem sa strane IDS-a nije događalo gotovo ništa i onda u jednom trenutku predsjednik Milanović postaje premijerski kandidat i kandidat na listama SDP-a, bez da je to iskomunicirano sa potencijalnim koalicijskim partnerima. Dakle, što mislimo da nije korektno. A s druge strane, gospodin Milanović nije dao ostavku na svoju funkciju. Time smo, dakle, shvatili da to nije ono što se mislilo u samome početku. I dakle, da... Zoran Milanović je razlog. Molim? Zoran Milanović je razlog. Zoran Milanović nije dao ostavku na svoj... Ali to je razlog što ste vi otišli iz koalicije? Pa jedan od razloga je i Zoran Milanović, zato što jednostavno mi nije bilo iskomunicirano jasno prema partnerima što će se dogoditi, nego smo dovedeni pred gotov čin, a nismo ni razgovarali na kraju krajeva o politikama, nismo razgovarali o smjeru, o onome što želimo, kako je rekla kolegica Peović, što želimo nakon tog 17.4., odnosno što ćemo raditi. Dakle, mi smo jasno odmah komunicirali i ući ću u meritum za razliku od kolege Jakšića, zašto smatramo da ne možemo dalje nastaviti razgovore prema ovoj koaliciji, a to je zato što predsjednik, dok obnaša tu funkciju, ne može biti ovaj kandidat na listama i ne može se miješati u sve u izborne procese. I ovaj drugi razlog prethodni, što smatramo da je otprilike nekorektan odnos bio SDP-a prema nama. Nama jeste važna promjena, jeste važno osvojiti vlast, ali ne pod svaku cijenu i mislimo da to treba napraviti i pošteno i korektno i po zakonu. Dobro, Zoran Milanović neće biti na listama, ali ostaje vaš mandatar. Zoran Milanović će biti premijer nakon pobjedničke kampanje SDP-a. I samo li, da se osvrnem na... Samo da vas pitam, jeste li već nešto potpisali sa predsjednikom Republike oko toga? Jel se može dogoditi, ako osvojite vlast, neko iznenađenje, pa kaže Zoran Milanović, neću biti premijer, bit će Peđa Grbin. Biće Timo Rešković, opet. Novi neki Timo Rešković. Jeste dogovorili to usmeno ili nešto na papiru? Ne mogu to dalje komentirati jer time bi nas Ustavni sud stvarno mogao lupiti po prstima jako. Moramo sad naći ono ko u Batmanu reflektor pa ćemo slati nekakve svjetlosne signale. Samo ne smijemo reći da je to zamjena za Batmana, da Vlado Šek sa svojima ne zabrani Batmana pa djeca više neće imati zabavu. Dobro, kako će izgledati onda kampanja? SDP već dulje vremena u predkampanji gdje smo obišli cijelu Hrvatsku i imamo stvarno jako lijepe reakcije na terenu gdje smo prezentirali naše politike koje se tiču životnih stvari u ovoj zemlji. Od toga kako riješiti problem stanovanja za mlade ljude za koje znamo da danas nikad teže dolaze do svojih kvadrata i do svog doma. Prezentiramo naš prijedlog mirovinske reforme, prezentiramo naš prijedlog za plaće, ići ćemo sa našom poreznom politikom, krenuli smo sa našim prijedlozima za zdravstvenu reformu, isto tako nas sad čeka i pravosudna reforma. Dakle, SDP stvarno ima cijeli set mjera koje će isprezentirati. Je li ovo što u zadnjem 24 sata predsjednik Republike objavljuje na svojem službenom Facebook profilu, mislim o EU fondovima, sinoć danas o ilegalnim migracijama, je li to program SDP-a? Ne stignem pratiti Facebook sve što piše Zoran Milanović ili premijerski kandidat objavljuje. Ali to stvarno ne stignem raditi. Ali kad pričamo o europskim fondovima, dakle svakako moramo naglasiti da moramo biti svjesni da to neće trajati do unedogled. Dobro. I da se pojavila korupcija je. Što je Treća Republika? Kad pričamo o Zoranu Milanoviću i njegovom mandatu, ajmo samo reći da on postao premijer u svjetskoj ekonomskoj krizi. Dobro. Nakon premijera u zatvoru. To valjda nešto znači za okvir u kojem je radio, živio i djelovao. Što je Treća Republika koju spominje vaš premijerski kandidat? Treća Republika je za početak zemlja gdje ćemo imati jasan i transparentan proces kako biramo pravosudna tijela, kako funkcioniraju pravosudna tijela, kako funkcioniraju institucije koje bi trebale čuvati neovisnost ove zemlje poput Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa. A ne ovo što imamo danas, gdje se stavlja stalno šapa na te institucije i plus toga se želi uvesti Lex AP gdje će se zabraniti ljudima da pišu uopće o kriminalu. Jel se nešto mijenja u tom ustroju? Hoće li biti županija u Trećoj Republici? Da. Koliko sudova? Da, da.
Naravno da bi sad mogao dalje nastaviti opet plan za stan, porezna politika, mirovinska politika. Imamo stvarno cijeli set politika. U konačnici... Da, niste nam konkretno pričamo, rekli u jednoj rečenici što je Treća republika. Kad pričamo o lijevim politikama, održivim politikama, zelenim politikama, SDP u praksi ima Varaždin, Koprivnicu, Supetar, Zlatar, Jastrebarsko, koje odmah možemo pokazati kako u praksi provodimo lijeve politike. To je bila prva i druga republika. Pa može biti i sedma republika. Ali dobro, vi govorite treću. Kako vi, gospođo Peović, doživljavate tu Treću republiku? Pa Treća republika vam je nešto što je ovo sedlanje konja, nakon kojeg slijedi stiskanje uzdi. Jel? Moramo biti spremni na to da ćemo prvo osedlat konje, a onda ćemo morat zatezati uzde. Jel slijedi ovo što je rekao kolega Jakšić, znači slijedi kriza, slijedi recesija, a znamo kako SDP u recesiji funkcionira. Ali Treća republika vam je isto što i rijeke pravne. Jel? Znači prazni označitelj, prazni termin koji se može sad puniti svime. On se poziva sad i na crvenu boju. Pa ako ste u crveno, možda ste trebali Radničku front odabrati, a ne trbuhozborce kapitala. Ali Treća republika, ako se na to poziva, znači na liberté, egalité, fraternité, znači jednakost, slobodu, bratstvo, onda bi se trebao pozivati na neke politike koje su proradničke, koje su za društvenu većinu, ali sve ovo što je sad i navedeno ima neku falingu. To nisu politike za društvenu većinu. To su politike koje osiguravaju promjenu koja to neće biti. I Radnička fronta je tu zalog da se nešto mora desiti uistinu kao promjena, da bi nešto bilo drugačije. Gospodine Mažar, Treća republika. Mi smo danas prije svega čuli od Državnog zavoda za statistiku da je u siječnju isplaćena najveća prosječna neto plaća u povijesti Hrvatske, dakle 1239 eura. Ako pogledamo od listopada 2016. do siječnja 2024. to je 490 eura povećanje. U SDP-ovom mandatu to je bilo fantastičnih 24 eura. Dakle, 490, 24. S obzirom da je kolega Jakšić spominjao da su bili za vrijeme svjetske krize. Svjetska kriza je bila 2008. godine. SDP je došao na vlast 4 godine poslije svjetske krize. Da ne idem u sve detalje. Na kraju mandata SDP-a, šta je Hrvatska imala? Imala je 50.000 više nezaposlenih nego na početku. Mi sada imamo preko 200.000 više zaposlenih nego na početku. Imali su 71 milijardu kuna veći javni dug nego na početku mandata, što vam je otprilike 18 peljeških mostova. Dobro. U tome mandatu, ja ću reći, evo, dolazim iz Slavonije. Dakle, u tome mandatu vam je bilo, ako zaboravim Slavoniju, neka mi se ruka osuši. Ruka se nije osušila, ali Slavonija se, nažalost, osušila. I jedino što je bilo ostalo od njihovih rijeka je bio ostao mulj, blato i talog nakon katastrofalne obnove Gunje. Što i dan danas, nažalost, ljudi osjete. I meni je drago što kolega Jakšić, iako je ostao usamljen u ovoj raspadnutoj koaliciji, u biti govori da je Peđa Grbin. Dakle, mi smo pobjedili prvo Zorana Milanovića, onda smo pobjedili Davora Bernardića. Peđa Grbin se sada nije ni usudio kandidirati i očajni SDP vuče najgorega premijera u povijesti da ih spasi. Prema tome, kampanja za Hrvatsku demokratsku zajednicu je vrlo jednostavna. Postignuća, rezultati, politika je odgovoran i ozbiljan posao. Nije cirkus, nije nered, nije kaos. Imali smo izazove, mi moramo znati da budemo spremni za izazove, da građani imaju sigurnost, stabilnost, pouzdanje u svoju državu, u svoju vladu. Gospodine Paus, nakon izbora, s kime ćete? Nakon izbora treba prvo sačekati da izbori prođu, treba vidjeti rezultate i na osnovu rezultata ćemo znati tko uopće može biti mandatar. Ukoliko lijeva opcija bude u mogućnosti formirati vlast, mi smo spremni o tome razgovarati, ali ponovo kažemo, ne pod svaku cijenu. A desna? Ne, ukoliko desna opcija bude u prilici formirati vlast, sigurno neće biti IDS taj koji će ući u koaliciju sa desnom vladom. A htio sam samo nekoliko riječi vezano uz programe i tako dalje. Mislim, IDS je 34 godine u Istri i 34 godine i nakon 34 godine i dalje ima i većinu u županijskoj skupštini i u velikom dijelu općina i gradova upravlja i dalje dobiva povjerenje građana. Mislimo da reference koje i rep koji ostavljamo iza sebe pokazuje
koliko su vjerodostojni oni podaci, koliko su vjerodostojne one politike koje stranka provodi. A IDS zaista dobiva povjerenje 34 godine, znači da smo vjerodostojni i znači da ono što i obećamo, to i napravimo. Ukoliko bismo zaista i mogli jednu stvar napraviti samo nakon izbora, to bi svakako bila decentralizacija, odnosno spuštanje ovlasti na razinu županija, na razinu općina i gradova, da što više ovlasti imamo tamo gdje se o građanima odlučuje i da imamo što više novaca koje smo u stvari mi stvorili na našem području. Gospođo Peović, nakon izbacivanja krenuli ste u napad na SDP. Hrvoje Štefan, nekadašnji član SDP-a, sada je u Radničkoj fronti u Rijeci, danas poručuje: Rijeka pravde zvuči kao vic, ali prijetnja. Pa, znate šta, trebalo bi zapravo svima ovdje odgovoriti nešto. Dobro. Znači, ovdje imamo tri, zapravo vrlo slična trbuhozborca kapitala. IDS je zapravo HDZ u Istri. Stvarno je istina ovo što govori gospodin Paus, da su oni dokazali svoje politike. To su politike okoštavanja privredne strukture, svođenja na turizam i uslužne djelatnosti koje nemaju mogućnost proizvesti višu dodanu vrijednost. Nijedna bogata zemlja Europe nema više od 5% BDP-a, turizma u BDP-u, a mi smo se doveli do 20%. Mi se samo možemo baviti uslužnim djelatnostima, zato je HDZ lijepo omogućio da imamo uvoz strane radne snage, kako bi zapravo radnici postali robovi, a ne radnici. Oni nemaju niti radno vrijeme, nemaju niti radne uvjete, niti imaju plaćene prekovremena. I to je ono što HDZ hoće napraviti od ove zemlje. Da radnik ima izbor, ili ćeš iseliti iz ove zemlje, svakog šestog radno sposobnog su iselili. I ovdje Nikola Mažar ima obraza govoriti o prosječnoj plaći. Minimalna plaća u Sloveniji je oko 1000 eura. Kakva je naša minimalna plaća? Skoro duplo niža. Znači, mi smo se sveli sa svim usporedivim zemljama, smo na totalnom začelju Europe i to je posljedica upravo tih, mislim, svih ovdje prisutnih politika koje su nas svele stvarno na brisanje austrijskog. Gospodine Mažar, daću vam priliku, samo htio se nadovezati na gospođu Peović, gospodin Paus. Da, htio sam samo reći da ovo što govori gospođa Peović, odnosno politike Radničke fronte, više govore o Radničkoj fronti nego o samoj Istri. Dakle, Istra zna kamo ide, Istra misli svojom glavom, Istra se razvija na jedan svoj specifičan način i zato jesmo tu gdje jesmo, jedna smo od najrazvijenijih regija, a sličnost između HDZ-a i IDS-a je samo u tome što smo zaista dugo na vlasti, s time da smo mi u tome puno bolji. Mi, dakle, nismo imali barem ova dva time-outa koje je imao HDZ, a druge sličnosti nema. Mi smo najuspješnija hrvatska regija, a Hrvatska je jedna od najnerazvijenijih europskih zemalja. Zato vi imate Jakovčića, oni imaju Todorića kao veleposjednika. Ne želeći ulaziti sada u neku polemiku, ali kolegice Peović, Republika Hrvatska je do 1995. godine 1/3 imala okupiranoga teritorija. Samo ratna šteta u Vukovaru, odakle ja dolazim, je 10 milijardi kuna. Prema tome, uspoređivati nas sa Slovenijom ili drugim zemljama koje nisu imale ni ratni ratu štetu. Dokle ćete se vi izvlačiti na rad svakog šestog radnog sposobnog ste iselili? To nije Franjo Tahi uspio što ste vi uspjeli. I ono što možete vidjeti, dakle, nastavak... Može vas sram biti da se uopće uspoređujete. Povećanja i plaća i mirovina minimalna, odnosno minimalac će biti 1250 eura bruto, a prosječna neta 1600. Duplo manja od slovenske. Sim da HDZ što obeća izvrši više od obećanoga. Duplo manja od slovenske plaće. Gospodine Mažar, danas je bilo predsjedništvo HDZ-a, stigle su vam liste iz svih županijskih organizacija, dakle vi ćete to sada brusiti, kada ćete ih objaviti sljedeći tjedan? Pa ja vjerujem da će to biti, dakle, tijekom sljedećeg tjedna. Ono što... I program. I program, naravno, ono za razliku od evo drugih koji imaju, vidimo i tekako probleme sa listama, prvo od kandidata kojih nemaju do toga da im ljudi odlaze radi mjesta. Kod nas je, ja bih rekao, sve idilično, zato što smo svi podređeni prije svega interesu građana, stabilnosti, sigurnosti, ne gledamo tko će biti na kojem mjestu, na kojoj listi, i ono što želimo je, dakle, nastavak rada upravo toga, jer hrvatski građani ne žele povratak na staro, ne žele povratak na loše, ne žele agoniju i SDP, žele da Hrvatska i dalje nastavi rasti, i to je ono što ćemo prezentirati u kampanji koja će biti pozitivna, afirmativna na temelju postignuća, rezultata, a imat ćemo naravno najbolje liste koje će odnijeti najviše glasova i ići u treći mandat. Pri kraju smo, gospodine Jakšić, danas je predsjedništvo SDP-a, još traje, trebala je biti izjava, nije bila jer će trajati dugo u noć. Što se događa? Procurilo nešto da gospodin Čačić radi
radi probleme oko treće izborne jedinice. Samo pozicije. Mala digresija, s obzirom da je kolega Mađar rekao da je Zoran Milanović najgori hrvatski premijer, to znači da se očito spremaju amnestirati uz Karamarka i Ivu Sanadera. Pa će ga valjda vratiti zatvora u HDZ. To je apropo Zorana Milanovića. Ma mala digresija, kolega Jakšić, ja smo sudjelovali u Mreži prvoga gdje je kolega Jakšić javno rekao da je to bila najlošija vlada, najlošiji premijer. Ja nisam nikad rekao da je to najlošija vlada i najlošiji premijer. Rekli ste da ste zato izgubili na izbor. Rekao sam da očito nije sve bilo uspješno. SDP je najjača oporbena stranka, jedina snaga koja može maknuti HDZ s vlasti. Što se tiče koalicija, to je naravno uvijek kompromis. Lista. Nekad kompromis uspije, nekad ne uspije. Liste je zanimljivo složiti jer znamo da se sve na kraju koalicijskim sporazumima svede na liste. Ali veseli me da SDP više nije spreman biti nosač aviona kao svojedobno HNS-u kad smo i sa 12, 15, 17 mandata uvodili u Sabor, što su mogli vidjeti samo na televiziji. I apropo lijevih politika, SDP-ovi gradonačelnici i načelnici svojim radom na terenu u praksi pokazuju kako se provode lijeve politike. Gotovi smo u rečenici, gospođo Peović. Hoćete li uspjeti popuniti liste u svih 10 izbornih jedinica nakon što ste izbačeni iz koalicije SDP-a? Vjerojatno hoćemo. Glasite za Radničku frontu, ne za lista oportunista. Varijante i Radnička fronta je zalog radničkog glasa u Saboru. Gospodine Paus. Pa evo, ja isto mogu uputiti glasačima poziv da izađu van. Dobro, još ima puno do izbora. Neka glasaju za one stranke koje imaju iza sebe rezultate i mi se ne bojimo onda da ćemo i na izborima postići odlične rezultate. Ovo kao da je bilo prvo predizborno sučeljavanje. Hvala vam puno na dolasku večerašnje Otvoreno. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte nas sutra u isto vrijeme. Ugodan nastavak večer i doviđenja.